Draga braćo i sestre u vjeri Kristovoj, dragi vjernici Šibenske biskupije, svi ljudi dobre volje koji se raduju Božiću, koji traže Božju blizinu, navješćujem vam u poniznosti jaslica, rodio vam se Spasitelj Krist Gospodin. Anđeli su to navijestili pastirima na Betlehemskom nebu. Opjevaće to i mnoge naše božićne pjesme. Pjevajte božićne pjesme, u njima ćete naći cijelu teologiju o tajstva Božića. Sveto pismo spominje u izvješću o rođenju Isusovu tri velikana, povijesne veličine, vladare, cara Augusta, upravitelja Kvirinija i kralja Davida. Povijest ih pamti jer su vladali, naređivali, podanicima zapovijedali i krojili povijest čovjeka. Živjeli su u palačama i kulama, okruženi slugama i stražarima. Narodni, mali čovjek morao je izvršiti zapovijedi, pokoriti se. To je svijet u kakav dolazi Bog. Ima doći kralj kraljeva, gospodar vremena i vjekova, a on se rađa u štali, položen na slamu, jer za njega nema mjesta ni u svratištu. Svemogući Bog bira takav početak svoje nazočnosti među ljudima da im pokaže skromnost i poniznost. Priklonio se malenima. Od samog početka šalje nam poruku jednostavnosti, malenosti. Sve suprotno od onoga čemu ljudi teže vjekovima. Dijete Isus odmah raskrinkava laži, veličine i pokazuje što mu je dovoljno. Ljubav njegovih najbližih, Josipa i Marije, njihova predanost da ispune što je Bog od njih tražio. Toplina obiteljskog gnijezda, briga po očima Josipa i majke Marije. Pružit će mu što budu mogli. To je bilo dovoljno da se rodi Spasitelj svijeta. Došao je Spasitelj svijeta, Krist Gospodin, došao je spasiti čovjeka od njega samoga, od čovjekove oholosti i sebičnosti koja tako lako zavlada čovjekom. Mnoge čovjekove nevolje započimaju jer želi biti veći nego što jest, jer želi imati uvijek više i biti iznad drugog. U svojoj samovolji čovjek današnjice želi sam sebi priskrbiti neograničenu slobodu i sve sebi podrediti. Sve misleći kako će na taj način ostvariti sebe, zadovoljiti se i dugo i sretno živjeti na zemlji. Ako mu se nešto ili netko nađe na tom putu kao prepreka, valja ju pod svaku cijenu ukloniti. Mogu to biti i Božji zakoni, može to biti i bližnji, pa i sama priroda Božjom dobrotom za čovjeka stvorena. Kao da ga ništa ne može zaustaviti na putu samoostvarenja. A gdje je tu Bog, stvoritelj, darovatelj života? Rođenjem u jaslicama Isus svojom poniznošću želi osvijestiti čovjeka, spasiti ga od ispraznosti i laži kojima je sklon. Želi mu pokazati da je sam Bog postao maleno, bespomoćno dijete, potrebno skrbi svojih roditelja, slabašan i ranjiv, potrebit ljubavi i pomoći drugoga. On koji ničim nije uvjetovan, ograničen, sebe je učinio i slabim, i uvjetovanim, i ograničenim. Što je moglo natjerati svemogućega da se toliko ponizi? Zašto je izabrao takav put spasenja čovjeka? Zašto nije upotrijebio svoju svemoć, nego ju je odložio pred čovjekom sakrio? Samo je jedan odgovor na sva ta pitanja. Bog toliko voli čovjeka. Toliko mu se želi približiti, toliko ga želi spasiti da postaje jedan od nas. Rodio se Bog i čovjek usred štalice da nam pokaže svu svoju ljubav i koliko želi biti s nama. Božić nam tako šalje svoju poruku poniznosti, spasenja i Božje ljubavi. Novorođeni Božji sine, molimo te, daruj nam milost da od tebe učimo ljubiti jedni druge. Daruj nam vrlinu poniznosti, da se znamo brinuti jedni za druge. Otvori nam oči duše, da te slijedimo kao svog jedinog spasitelja, jedino ispunjenje svih naših traženja. Svim vjernicima, svakom čovjeku dobre volje,
želim taj susret sa spasiteljem svijeta, da ovog Božića u blizini jaslica prepozna poruke ljubavi i dobrote Božje, koja nas jedino može učiniti istinski sretnima i ispunjenima u poniznosti srca. Neka radost Božića ponese i bude izvorom trajnih nadahnuća za svjedočenje vjere u Krista Spasitelja cijeloga svijeta, svake kršćanske obitelji, svake duše, svakog čovjeka. Čestit vam Božić, puno ljubavi, poniznosti i dobrote jednih za druge od novorođenog Spasitelja. Svakom milosti ispunjenu novu 2019. godinu u ime svih svećenika, redovnika i redovnica i biskupa u miru, monsignora Ante, želim vam od sveg srca u molitvi i poniznosti pred Bogom.